Papuk je biser prirode, riznice ljepote zapadne Slavonije. Njegova prirodna bogatstva prepoznao je i UNESCO te ga proglasio geoparkom. Odnedavno je i mjesto adrenalinskih utrka poput Gran Fonda. Utrka je ovo koja odnedavno okuplja sportaše i rekreativce cijele regije. Gran Fondo Papuk sad vozimo treću godinu. Ono što je tu zanimljivo je da se svake godine mijenja mjesto starta, tako da prilika, ajmo reći, startati s druge lokacije, iako je ruta približno ista svake godine. I uvijek je na papiru možda lagana, ali izazovna je zato jer nema dugih uspona i ima kratkih, ali strmih uspona. Tako da jako zanimljiva i izazovna utrka. Vozili smo se pored vinograda u Slavoniji. Bilo je jako lijepa staza, sve je priroda, prelijepo. Nisam točno znao da je to bilo Panonsko more, ali 4-5 puta sam bio ovdje, tako da polako i taj dio Hrvatske upoznavam. Utrka je dio strategije razvoja cikloturizma lokalne turističke zajednice. Takmičari Papuka i Požeško-slavonske županije možete upoznati na čak više od 30 biciklističkih staza. To su cestovne staze, isto tako ima i puno brdskih biciklističkih staza koje se mogu uklopiti u razne kombinacije sa cestovnim biciklizmom. Tako da, pozivamo sve da dođu i iskušaju ih. A aktivno uživati u ljepotama prirode možete i na pješačko-trkačkim stazama kojih Požeško-slavonska županija ima više od 15. Možemo nazvati trkačko-pješačke staze i kulturnim stazama iz razloga što posjetom svih tih dvoraca, dvorova, interpretacijskih centara, muzeja može se vidjeti bogata kulturna baština Zlatne Slavonije, kako su ljudi živjeli ovdje prije, što se sve događalo. U Pakracu imamo Slavonski Banovac koji je bio kovačnica novca. Anja i Nikola odrasli su na Papuku. Nekoć kao djeca igrali su se u njegovu zelenilu. Danas spajaju rekreaciju i opuštanje te povezivanje s prirodom, hodajući pješačko-trkačkim stazama. Obožavam pješačenje, pogotovo nakon napornog radnog tjedna, da se opustim malo u prirodi, da uhvatim svježeg zraka. Jako mi je dobro za kondiciju, za održavanje kondicije, za zdravo tijelo, za zdrav duh naravno uz to sve skupa. Vrlo je jednostavno, ne treba imati nikakve rekvizite, samo tenisice dobre i sportsku odjeću i kreneš lagano u prirodu. Ja sam došao na nagovor cure na pješačenje, evo i mogu reći da mi je stvarno bilo lijepo i nadam se da ću u budućnosti ićemo češće na pješačenje i evo, lijepo uspomene nosimo s Papuka, tu živimo i eto. Na našim kulturnim stazama jako puno naučimo o našim precima, o našoj povijesti, kako smo mi zapravo ovdje došli, kako je naš narod doseljen, to jest naši suseljani, seljani. Ima jako puno bogate povijesti naše koje mi prenosimo na našu djecu, na naše mlade i naravno pozivamo sve ljude koji su voljni naučiti nešto više da dođu ovdje jer ima mnogo toga. Prije 2 tjedna smo se vratili sa Farskih otoka, bili smo tamo isto malo šetali, ali ovo jednostavno Papuk je nešto posebno i ne može se ništa usporediti sa našim Papukom. Mnoge od ovih staza uređuju brojna planinarska društva Papuka, a jedno od njih je i Mališčak. Tauberove stijene, znači dobili svime po jednom Šnajderu iz Požege koji je dobio Srčani, a mi nećemo dobiti. I sad je postaviti novi križ gore. Bolje se osjećamo što smo dalje od te gužve, gradske vreve i što više bliže smo nebu. Daje nam neki mir, daje nam čistoću i kad se čovjek možda i loše osjeća, u planini se osjeća puno bolje, svi smo si bliži i uvijek ćeš nekom pomoći, dok u gradu možda će neko okrenuti glavu. Stari grad nekad se zvao Turski, tako smo ga mi zvali, ali je župnik inzistirao da se zove Velički grad. I od sad se zove Velički ili je napraviti prije Turaka, znači 1400 neke godine prije što su došli Turci na naše područje. Ja sam rođena ovdje i moja obitelj, tako da cijeli život smo zapravo proveli ovdje pod Papuka i na Papuku i vezani smo jako za našu planinu, za prirodu, za šumu i jednostavno gdje god odemo najdraže nam je biti ovdje. Ako želite iskustvo stapanja s prirodom gdje ćete ju iskusiti u aktivnom obliku, onda je biciklizam odličan način za postizanje tog balansa, a Papuk prekrasna scenografija koja će vam dati nezaboravne pejzaže za nahraniti dušu.